Znaš ti šta znači kad imaš ovakvu hrpu papira i sjedneš u auto? Znaš za šta je vrijeme? Treba sve upisati. Kud idemo? Pa na tehnički da upišem. Bro, danas idemo na još jedan atest, pošto kočnice koje sam ugradio prije nekih mjesec dana još uvijek nisam stigao atestirati, tako da to treba odraditi. Atestiran je motor, uglavnom atestirano je sve osim kočnica, pragova i zadnjeg spojlera i zadnjih distanci. Tako da danas idemo na atest svega toga. Malo ću vam objasniti kakva je procedura, koliko me to sve zajedno koštalo i da vidimo da li će mi sad prometna biti na 3 stranice. To još nikad u životu nisam imao, do sad sam uvijek imao ovak 2 stranice, ali ovo je jako blizu. Znači ili će biti 3 stranice ili ćemo biti jako blizu toga da budu 3 stranice. Uglavnom prije svega moramo stati natočiti jer jučer kad smo se vozili ostavili smo auto na rezervi, ima za prijeći još 25 km, tako da prvo i osnovno stavimo ovdje na benzinsku. By the way, jedna olakotna okolnost za nas je šta nam je benzinska, znači doslovno na minutu od kuće, a auto puno troši, tako da ovi dosta dobro profitiraju od nas. Uglavnom da se vratimo na temu atesta, nadam se iskreno da će se sve uspjeti riješiti bez nekih većih problema jer ipak se radi o ogromnim kočnicama, 390 mm naprijed sa šesteroklipnim čeljustima i 356 mm iza sa duplim čeljustima, tako da dosta je to ekstremno, pogotovo za Njemačku, tako da se nadam da će se to uspjeti riješiti bez nekih većih problema. Također 8 mm distancu sam morao staviti iza zbog čeljusti, to ko je pratio video zna, tako da nadam se da će i tih 8 mm se moći upisati, a ovo za pragove i krovni spoiler to uopće ne sumnjam, to ide bez problema. Tako da ovo nam je sad već drugi malo veći atest i kad to riješimo onda će sve biti full 100% legalno opet. Mislim bilo i do sada, ali jednostavno od kad sam stavio te kočnice nisam imao vremena otići, tako da evo napokon ćemo to danas riješiti i onda smo full legalni. Onda je pitanje kad će opet doći neka malo veća modifikacija koju ćemo morati atestirati. Uglavnom ništa, mi sad imamo vožnje nekih 10 minuta do samog tehničkog i to tamo ne bi trebalo trajati ništa predugo i odmah nakon tog sam si napravio termin i na Zulassungsstelle, tamo moram otići da mi naprave novu prometnu, znači ako sve uspijem atestirati, točnije ako na tehničkom sve bude ok, oni mi naprave jedan papir na kojem piše šta su točno pregledali i onda ja s tim papirom idem na Zulassungsstelle gdje mi izdaju novu prometnu u kojoj će onda to sve pisati. Tako da ako sve dobro prođe, danas će biti sve full 100% riješeno i spremno za legalnu vožnju. Upravo mi je sad palo na pamet da još nisam nijednom provjerio svog Golfa na Car Verticalu, tako da je sad idealno vrijeme da ga provjerimo. Kao što možete vidjeti sve je u redu, kao što sam i mislio jer je čovjek od kojeg sam ga kupio veliki biznismen i čovjek od povjerenja. Ako vi želite provjeriti povijest vašeg automobila možete iskoristiti promo kod Matej ili Matej20 na stranici Car Vertical. A kod mene kao što vidite auto je u 10. mjesecu 2024. imao 101.000 km, a ja sam ga u 5. ove godine kupio sa 111 ili 113, nisam više ni siguran, tako da to je definitivno u redu, a oštećenja nije imao. Vi ako želite provjeriti, kao što sam rekao, da li vaš ima oštećenja ili da li je imao oštećenja i kakva mu je kilometraža, odite na prvi link iz opisa videa, taj link vam direktno daje 20% popusta. A ako ste već na stranici, samo unesete promo kod Matej ili Matej20 i dobivate tih 20% popusta i znate kakva je povijest vašeg automobila, a mi smo uglavnom sad za nekih 5 minuta na tehničkom pregledu pa da vidimo šta kažu. I evo ga, stižemo na meni već jako dobro poznatu lokaciju. Malo sam nervozan, moram iskreno reći, ali ni blizu nervozan kao što sam bio kad sam upisivao motor. Uglavnom sad idemo naći negdje prvo parkirno mjesto, da se unutra prijavim pa onda možemo stati u red. Ne znam koliko možete primijetiti, ali parkirali smo znači doslovno u 5 cm dubokoj vodi. Uglavnom idemo se unutra prijaviti i onda stajemo tamo u red da sve to riješimo, nadam se. Vrijeme je katastrofalno. Nisam ništa snimao unutra na tehničkom, čisto radi nekih neugodnosti, uglavnom sve smo riješili. Sad čekamo ovdje da nam bude termin da se sve prepiše u prometnu, uglavnom ovaj cijeli dio se treba nadodati u prometnu i još ovo ovdje, ali više o tome u nastavku, idemo sad to prvo upisati pa kad dođem doma onda ću vam malo detaljnije objasniti. To je to, prošlo je sve bez ikakvih problema, naravno na tehničkom unutra nisam ništa snimao kao i uvijek, jednostavno zato što želim izveć bilo kakve neugodnosti, a i na kraju krajeva to je nešto što mi je jako bitno i ne želim si ugroziti ili zakomplicirati situaciju sa snimanjem, tako da kad dođemo doma pokazat ću vam kak izgleda prometna. Dobro sam pretpostavio, 3 stranice su i proći ćemo detaljno sve pa da vidite malo kak ta zapravo njemačka prometna izgleda kad imate dosta toga upisanog.
i da vam pomognem onima koji možda ne znaju kako prepoznat ako ste kupili auto sa nekim stvarima koje su upisane, kako prepoznat šta je točno upisano, pomoći ću vam sa nekim skraćenicama i tako dalje. Uglavnom, vani je vrijeme užasno, to je još jedan dodatan razlog zašto nismo snimali, jer smo samo gledali da se sakrijemo od kiše, a sad idemo do ATU kupiti jedan detalj za Golfa kako bi modifikaciju jednu malu napravili, ako je uopće mogu nazvati modifikacijom, nije ništa specijalno. I onda nakon toga pićimo doma pa ćemo se onda dotaknuti tih papira i svega toga što sam zapravo spomenuo. I evo nas u garaži sa novom prometnom, pa evo čisto da vam samo brzinski pokažem kako to izgleda, nećemo ulaziti previše u detalje. Ovo crno ovdje je izolirka koju sam zalijepio čisto da se ne vidi baš u videu moja adresa. Uglavnom, ovaj ovdje dio prometne je klasičan, znači to kod svakog auta izgleda identično. Tu nam stoji broj šasije, tip auta, težina auta, snaga, sve one bitne informacije, a sve što kreće od ovdje, od ovog broja 22 pa prema dolje, znači ovo ovdje su dodatno atestirane ili vam upisane promjene na autu, znači tu će većina auta imati ovo prazno, a auti poput mog Golfa i vjerojatno dosta vaših auta koji su izmijenjeni će imati ovdje puno toga. Pa evo u mom slučaju recimo imamo klasičnu prometnu kao kod svakog i onda imamo drugu stranicu prometne i još imamo treću stranicu prometne. Evo čisto za primjer da vidite kako to izgleda, tu vam piše 6 klipova čeljust, kočija na čeljust sa tom i tom oznakom, sa tim i tim adapterima, bla bla bla, onda nam ovdje piše brems šajbe 356 mm, to znači disk 356 mm, bla bla bla, onda također imamo, na primjer evo ovdje, distanc šajbe A točka, to znači distanca AN na, HA nam znači hinter akse, točnije zadnja osovina, debljina 8 mm, proizvođač Hyundai. HRST je zapravo skraćenica za Hersteller, što znači proizvođač, a proizvođač je Hyundai. Uglavnom, kad krenete detaljno čitati cijeli taj tekst, bit će vam sve jasno. Imate skraćenice na dosta tih mjesta, kao što recimo ovdje KNNZ je skraćenica za Kennzeichnung, što znači oznaka. Znači oznaka kočijene čeljusti, H znači iza, 955.352.421 i 422. Uglavnom, vrlo jednostavno i sve u detalje upisano i opisano. I tako mi izgleda prometna dozvola jednog auta koji ima hrpetinu izmjena, a ima tu još prostora da se promijene stvari, kao što su recimo sjedala i sad ne pada mi na pamet, ali čak si mogu zamisliti kad bi išao sad baš ispuniti sve želje sa ovim autom da bi vrlo lako dostigli to da imamo 4 stranice prometne. Uglavnom, da sad ne duljim puno oko prometne, znam da to dosta ljudi neće biti zanimljivo. Nekima koji žive u Hrvatskoj i nisu vidjeli kako izgleda njemačka prometna, možda ovo bude zanimljivo, a možda nekome bude korisno ko živi u Njemačkoj, a nije baš siguran kako to sve funkcionira. Uglavnom, šta smo išli kupiti u ATU je od Foliateka jedan mali komad folije koji služi, kao što možete vidjeti ovdje na slici, kao ovaj sun visor, točnije ova blenda koja se stavlja gore na prednju šajbu. Znači, to mi iskreno jako lijepo i decentno izgleda na svakom autu i to bih htio staviti na ovaj auto. Znači, to se prvo izvana uzme mjera i onda se to iznutra lijepi i zapravo dobijete kao zaštitu od sunca koja onako izvana izgleda decentno, unutra vas više manje štiti od sunca. Jedina stvar na koju treba obratiti pažnju je do kud smijemo ići sa tom, znači, blendom. Svaki auto, točnije svaka šajba ima malu oznaku na kojoj je nacrtano do kud smijete ići. Evo ta oznaka je kod mene, ne znam koliko se vidi na snimci, evo sad se vidi. Znači, do ovdje smijemo ići kod mene. Vjerojatno ćemo ići čak i malo manje od toga, možda negdje do tu, ali uglavnom evo to je jedna mini modifikacija koju sam htio napraviti na svakom autu do sad, fun fact, a napravio sam ju samo na jednom i to je bio onaj crveni Polo. I evo, mislim da će se na ovom autu to jako lijepo uklopiti, pošto je cijela tematika, znači, crno-bijelo. Tako da ništa, idemo to zalijepiti. Sve što će nam biti potrebno je doslovno folija koju smo dobili i također ovdje smo dobili ovaj mali squeegee s kojim ćemo istiskati višak zraka i na njega je zalijepljen još ovdje žilet koji će nam također trebati. I još nam je potrebno da u neku posudu, neku špricaljku stavimo malo sapuna i vode s kojim ćemo to onda špricat kako bi nam olakšalo samo lijepljenje folije. Tako da ništa, idemo se baciti na posao, pošto je vani padala kiša. Morat ćemo prvo malo prebrisati sve da bude čisto i idemo to zalijepiti da vidimo da li će nam to išta dati na izgledu.
sad da vam pokažem samo na koji način ćemo si mi olakšati posao. Znači skinuo sam ovaj retrovizor unutar auta. Evo ga ovdje, kao što možete vidjeti. Prvo, da bi njega skinuli, treba se skinuti ovaj oklop koji je oko njega. Znači to su doslovno ove dvije plastike koje treba odvojiti jednu od druge. I nakon toga se retrovizor samo malo nakrene na jednu stranu, ispadne van, imate jedan džek, njega štekate i to je to. E sad, nakon toga sam još ovu plastiku malo oslobodio, čisto da možemo foliju zavući ovdje ispod i ovdje na ovoj crnoj podlozi odrezati, da se to ništa ne vidi. Sad će Ivona očistiti staklo iznutra, kao što možete vidjeti dosta je masno. Evo vidite, ovdje se vidi. A u međuvremenu ću ja krenuti izvana uzimati mjeru. Znači sistem je isti kao kad se tamne stakla, prvo se izvana zalijepi folija, uzme se mjera, odreže se višak i onda se ta folija prenosi unutra. Tako da idemo se baciti na posao. Evo ga, zalijepili smo, znači mi koji nismo apsolutno nikakvi stručnjaci za ovo, uspjeli smo bez nekih većih poteškoća. Jako je jednostavno za zalijepiti, kad dobijete tak čistu traku, mislim da to može doslovno bilo ko napraviti i vidjet ćemo baš vani na svjetlu dana jer ovdje je dosta lošije osvjetljenje. Vidjet ćemo kako to vani izgleda. Uglavnom sad nam preostaje da to sve dobro očistimo, još ćemo malo s fenom ugrijati da izađe, ako je ostalo gdje još malo vode ispod folije, pa ćemo ga izvesti van da vidimo kako to izgleda na svjetlu dana. I evo ga, kao što možete vidjeti na svjetlu dana to izgleda odlično, uklopilo se s ovim crnim dijelom na krovu i praktički ovako na prvu ni ne primijetite da smo išta napravili zato što je jako suptilno, ali se jako lijepo uklapa i onako nekako namrgođenije auto izgleda od napred. Po meni brutalna modifikacija koju čovjek može napraviti za svega par eura. Mi smo platili ovu foliju, ja mislim 11 ili 12 eura, što je po meni ništa i nije sad to neka drastična modifikacija, ali takvi sitni detalji rade razliku na kraju dana. Tako da detalj po detalj i doći ćemo do toga, točnije već smo polako i došli do toga da ovaj auto izgleda savršeno. Ja stalno govorim da više ne znam šta bi dalje mogao raditi, a uvijek se onda sjetim ovako nekih novih malih sitnica koje možemo napraviti. Tako da jako mi je drago što sam se ovog sjetio, što smo napravili i približili se tome da ovaj auto izgleda savršeno. Naravno, nikad neće biti gotovo, uvijek će čovjek moći smisliti još neke nove sitnice i nove sitnice i nove sitnice, ali kažem, malo pomalo i doći ćemo do pravog savršenstva. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče današnjih radova. A to bi bilo i to što se tiče današnjeg videa. Ja se nadam da vam se svidio. Ako je, puknite jedan like i pišite mi u komentarima da li ste mislili da ću sve ove modifikacije koje sam napravio na Golfu stvarno uspjeti testirati. Znam da je bilo jako puno skeptičnih, ali isto tako sam siguran da je bilo jako puno onih koji su bili uvjereni isto kao i ja da ću ja to uspjeti. I naravno, pretplatite se na kanal ako još do sad niste. A mi ćemo se gledati u jednom od narednih videa. Do tad mi se čuvajte i ćao!